Farmeri su prvo posetili Hrvatsku poljoprivrednu agenciju, to jest njihovu laboratoriju za kontrolu kvaliteta mlijeka. Za razliku od Srbije, gdje je u najavi, ova laboratorija u Hrvatskoj postoji već 10 godina. Nezavisna institucija na osnovu konstantno uzetih uzoraka utvrđuje kvalitet mlijeka, a na osnovu tih rezultata mlekare plaćaju isporučeno mlijeko farmerima. Sigurnost i farmerima i mlekarama u kvalitet rada garantuju strogi standardi koje laboratorija ispunjava. Bojim se da oni zastarjeli načini proizvodnje nisu više oni koji mogu pratiti trendove Europske unije. Moram priznati da su naši proizvođači jako puno morali učiti i ulagati u svoja obiteljska gospodarstva da bi uopće danas sutra mogli biti konkurentni na europskom tržištu. No, međutim, danas sa kvalitetom mlijeka koja se proizvodi i sa higijenskim parametrima, znači ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, moći će biti konkurentni na europskom tržištu. Nakon Križevaca farmeri su u Murskoj Soboti obišli Pomurske mlekarne, koja je slična po kapacitetima i plasmanu Mlekari Subotica. Ono što je zanimljivo kod ove mlekare jeste njena vlasnička struktura. Većinski vlasnici su dobavljači, farmeri. Zanimljivo je iz razloga što se kao mogući novi vlasnik Mlekare Subotica pominje Friesland Campina, čiji su vlasnici također farmeri. Dobro je to da ti vlasnici imaju na neki dugoročnu perspektivu, ima mogućnost da odaju mlijeko, da stavio svoje proizvodnje, osim da mogu da rastu. Ali druga je to neprilika za mlekaru, jer uvijek je to neki pritisak na cijenu i tako da uvijek farmeri bi željeli veće. Farmeri su obišli i gazdinstvo Stanka Glavača iz okoline Murske Sobote, gdje je u razgovoru konstatovano da su naše farme veće zbog većih površina obradive zemlje, ali da Slovenci imaju veće podsticaje iz domaćih i evropskih fondova. Ja znam na 52 hektari zemlje što imam, dobijem 35.000 evri na letnoj ravni subvencija, to je prišteta tudi premija za mlijeko. Premija za mlijeko negdje iznosi oko 8.500, sve ostalo je na zemlju. Nakon obilaska još jedne farme u okolini Murske Sobote, farmeri su sumirali utiske. Uvijek se vidi nešto novo i može se učiti ili kako da kažem da nešto novo se vidi. Ja mislim da i nas čeka ova unija, pa da li ćemo dobiti nešto bolje ili loše, to će biti znak pitanja. Sad smo u prvoj farmi, to nam je jako lepo, sve oni uredno i sve oni znaju kako treba i kako su naučili. I to nije novo nešto, nego ono već 100 godina rade isto te proizvodnju kao i mi dugoročno radimo, ne samo od 5-10 godina unazad. Mlekara Subotica organizovala je ovo putovanje kako bi svojim najvećim dobavljačima među farmerima pokazala šta ih čeka kada Srbija postane član Evropske unije, odnosno kako funkcionišu farme i mlekare unutar unije. Ovo je najbolja prilika da se naši proizvođači na licu mjesta uvjere kako to izgleda proizvoditi mlijeko u Sloveniji, u Evropskoj uniji, sa kakvim problemima se susreću proizvođači mlijeka u Sloveniji i da uporede neki njihov položaj ovdje i svoj položaj u Srbiji. Prema najavama iz Mlekare Subotica, ovo neće biti posljednje studijsko putovanje, već će se truditi u budućnosti da dobavljačima organizuju slične posete radi edukacija i razmene iskustava.